Sunce se djevojkom oženi. Djevojka je suncu govorila: jarko sunce, ljepša sam od tebe. Ako li se tome ne vjeruješ, ti izađi na to ravno nebo. Ja ću izići za goru na vodu. Kad jutro vedro osvanulo, izlazilo na nebo sunašce, a djevojka za goru na vodu. Ugleda je lijepo sunašce, ugleda je kroz jelovo granje, koliko se je Ašiku činilo, 3 put je se sunce zaigralo, pa odvuče lijepu djevojku, da je uzme sebi za ljubavcu. Od nje posna